Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Gledate Radosnu vijest. Svečanim euharistijskim slavljem u subotu 7. svibnja Splitsko-makarska nadbiskupija i grad Split proslavili su svetkovinu svog nebeskog zaštitnika, svetog Dujma, biskupa i mučenika prvih kršćanskih stoljeća. Svetkovina svetog Dujma, zaštitnika Splita, cijele Splitsko-makarske nadbiskupije i župe uznesenja Blažene Djevice Marije, poznatije kao katedrala svetog Dujma, najvrijednija je splitska tradicija. Svake godine, danima prije i na samu svetkovinu svetog Dujma, u grad dolazi mnoštvo vjernika, ne samo iz Splita i okolice, već iz cijele domovine i inozemstva. Ja mislim da Split živi od svetkovine do svetkovine svetog Dujma. I to nije jedan dan, nego to je doista čitava godina i vrijeme pripreme za sljedeću proslavu. Evo vidimo da se priprema i grad, Dujmov grad. Ma koliko je to prisutno, to mi je drago evo, vidjeti i doživjeti, da sve razine, ustanove žive za ovaj dan. To su športska, kulturna događanja, škola, raznih udruga i nema onoga ko se nije uključio. Toliko je tih sadržaja da nedostaje vremena. I sve pod zajedničkim nazivnikom Sudamije svetoga Dujma. Evo, meni je drago da se to tako duboko usadilo u našu ovdje evo, zajednicu grada Splita i šire, jer s pravom evo, mi svetog Dujma držimo svojim svetim zaštitnikom grada Splita i Splitsko-makarske nadbiskupije. Vjerujem da nas je zadužio i zaslužio ovako slavlje. Zapravo svaki svetac u sebi ima nešto što je univerzalno, što nadilazi granicu, što nadilazi naše uske okvire, ostalim takav je bio i cijeli život, tako da to nije ništa zbunjujuće u smislu da nam sad netko nešto tobože uzima iz župe, pa onda opet vrati u župu. Ne, to je jedinstvena proslava, sjajan svetac, mučenik. U središnjoj proslavi na Splitskoj rivi sudjeluje nekoliko desetaka tisuća vjernika. Da bi sve prošlo u najboljem redu, brine mnoštvo ljudi koji često ostanu u sjeni. Ovo je priča upravo o njima, ljudima koji poklanjaju svoje vrijeme i talente da bi svetkovina svetog Dujma bila dostojanstveno slavlje Boga i njegove ljubavi prema nama. Svake godine organiziramo već mjesecima unaprijed sastanke na kojima dogovaramo detalje da bi sve doista proteklo u najboljem redu. Ipak treba osigurati da svi oni koji dolaze na hodočašće, na procesiju i na svetu misu ugodno se osjećaju i da mogu na jedan način izvršiti svoje zavjete, da mogu sudjelovati molitveno u ovom velikom slavlju za naš grad i za čitavu nadbiskupiju. U organizaciji za proslavu svetkovine svetog Dujma godinama već surađujemo i s gradom, drukčije inače i ne bi bilo moguće. Osim našeg crkvenog odbora za proslavu svetog Dujma, postoji još jedan, rekao bih, gradski odbor za proslavu svetkovine svetog Dujma, u kojem su sve moguće službe od medija, komunalnih službi, turističke zajednice i mnogi drugi koji su uključeni. Tako da i jedan i drugi odbor intenzivno rade i mogu reći da do sada doista jako dobro surađujemo. Nadbiskupija i grad se za proslavu već tradicionalno pripremaju devetnicom u čast svetog Dujma, koja je ove godine u jubileju Božjeg milosrđa bila obogaćena organiziranim hodočašćima svih dekanata Splitsko-makarske nadbiskupije svetom Dujmu. Vjernici su tako autobusima pristizali u Split sa svojim župnim barjacima i u narodnim nošnjama svoga mjesta, da bi simbolično prošli kroz sveta vrata na našoj prvostolnici i zadobili jubilejski oprost. Uvodne obrade pred kapelicom Gospod pobjede na peristilu u župnika don Tomislava Čubelića predvodio je dr. Donante Mateljan. Čini mi se da je potrebno ponovno crkveno i duhovno valorizirati prostor oko katedrale koji je zaista bogat, počevši od kripte Svete Lucije do katedrale Uznesenja Marijina, groba Svetog Dujma i svega što ta katedrala znači za našu nadbiskupiju. Na peristilu postoje dvije kapele koje su u novije vrijeme vraćene crkvi i djelomično su obnovljene.
i činilo nam se zgodnim u godini milosrđa, nekako kad već postoje vrata milosrđa kroz koje možemo ući moleći Božje milosrđe i njegovo oproštenje, da to započnemo upravo pred Gospinom kapelom sa jednim zgodnim obredom. I vjerujem da su to vjernici lijepo prihvatili i da je zaista to izgledalo jako vjernički, prikladno duhovno. Proslava započinje na uočnicu svetkovine 6. svibnja, molitvom svečane večernje i otvaranjem močnika Svetog Dujma u Splitskoj prvostolnici, kojeg su otvorili prepozit metropolitanskog kaptola monsignor Nedjeljko Ante Ančić i splitski gradonačelnik Ivo Baltazar. Na dan svetkovine mnoštvo vjernika, predstavnika društvenih, političkih i kulturnih institucija, brojni svećenici i biskupi najprije sudjeluju u tradicionalnom svećanom ophodu sa svećavim močima od Splitske prvostolnice do prigodnog oltara na Splitskoj rivi. Ja se jako dobro sjećam početka obnovljene procesije za blagdan Svetog Dujma. To je bilo prije ravno 25 godina i procesija je tada se kretala od katedrale, Poljanom kraljice Jelene, Hrvojevom rivom, pa Marmontovom, ulicom kralja Tomislava i nazad na Srebrena vrata prema katedrali. Tada je to zaista bio obhod. Ovo što sada imamo od svetkovine 1700. obljetnice Svetog Dujma, kad je prvi put sveta misa za taj blagdan slavljena na rivi, ne znam možemo li nazvati pravom procesijom, ali to je jedan istina također duhovni hod na mjesto s kojega se naviješta Božja riječ i slavi Euharistija. Ja mislim da ova proslava u gradu Splitu i stoljeća u stoljeća ona se obogaćuje. Bilo je neko vrijeme kad je nastala velika pauza. Evo, i nismo ponosni na to i vjerujem i danas, evo, Splićani s jednim, ajmo reći, pokajničkim pogledom i činom vide to vrijeme, ali evo, poslije ovih demokratskih promjena, ponovo smo nastavili tamo gdje se izvršilo mučeništvo, ajmo reći tako, na našu kulturu, gdje se napravila ta jedna provalija. Brzo smo je i uspješno premostili i lijepo je vidjeti mlade, lijepo je vidjeti evo obitelji, lijepo je vidjeti ove odraste koji nosu onu komadić one tradicije i to ugrađuju u svoje sinove, svoje unuke i kao da se ništa nije dogodilo. Pokajali smo se, Gospodin je milosrdan, a vjerujem da nas i Dujam razumije i da nam kaže evo hvala vam, ali opraštam za ono što ste mi pokušali učiniti, ne meni, nego mom Gospodinu Isusu Kristu. Skladu i ljepoti procesije i euharistijskog slavlja u štovatelje Svetog Dujma svih generacija i poslanja pridonose i bogoslovi Centralnog bogoslovnog sjemeništa u Splitu. Dio njih ima zadatak da procesija teče skladno i na vrijeme, kako iz katedrale do oltara na rivi, tako i po završetku slavlja natrag do Splitske prvostolnice. Na nama je da pripremimo kompletnu procesiju, ali ne samo to, nego i da pripremimo dole oltar i Bože sve kako što je potrebno za misu. Nama se to čini skroz normalna stvar da prolazi sve uredno i mi ne razmišljamo zapravo o tome puno koliko će, hoće li se praviti nekakvi čepovi ili nešto tako, jer ljudi koji sudjeluju direktno u procesiji su stvarno raspoloženi i svim srcem su tu za misu. Na početku procesije ide pomoćni ceremonijar, idu sviće, križ, i poslije toga idu svi oni koji sudjeluju u procesiji, to su vojnici, to su ljudi u narodnim nošnjama, policajci, predstavnici župa sa svojim zastavama, vjeroučitelji koji nose zastave za Svetoga Duju, bogoslovi, redovnici i onda svi svećenici. Redari gradski su tu da naprave prolaz kroz cijelu rivu. I baš zbog tih nekakvih, zbog toga rasporeda i zbog toga što se zna di ko stoji, zapravo teče sve bez ikakvih problema, tako da nije neka zasluga na nama. Prva godina je nekako bila zadužena za to da čuvamo nekako red, da se ne stvare rupe u procesiji. I evo, tako mi smo bili u kontaktu tako preko mobitela sa slušalicom, jer da ljudima ne bi bilo malo sablazan sa mobitelom, tako malo smo se dosjetili, onda je ispalo to ovako malo zanimljivo i ljudima i tako. Uglavnom mi smo bili spremni na to da, jer pošto je procesija prevelika, da jednostavno se ne stvaraju neke rupe između kolone,
I tako, taj dojam je bio dobar jer na kraju se Bogu hvala ispalo dobro i proslava je tekla kako je trebala ići. Na kraju kad se to sve skupa slegne, ona dojmovi su uvijek tu najbolji, bez obzira i greškice ili ne i tako. Poslije mi se smo opet procesiju kontrolirali za put katedrale. Opet se formira procesija, ne budu sve grupe koje su bile u ulaznoj procesiji, ali po povratku nazad idu biskupi, svećenici i bogoslovi. I redari su nas isto pratili s nama koji smo kontrolirali procesiju, redari iz grada. Ove godine đakon Don Ante Kelava imao je posebnu čast u procesiji nositi moći Svetog Dujma. S nama je podijelio svoje dojmove, ali i svoju osobnu molitvu. Osjećam se jako posebno, velika mi je čast i zadovoljstvo da je evo, dopalo mene ove godine da nosim bistu Svetoga Dujma u procesiji. Pošto sam na pragu svećeničkog ređenja, molit ću zagovor Svetoga Dujma da me prati na svećeničkom putu i u novom životu. Kako bi ophod bio meditativan, molitveni hod, iz godine u godinu brine dr. Don Ante Mateljan. Ove godine je godina milosrđa i mislim da je logično da tema bude povezana sa milosrđem, ali ima još jedna tema koja sve nas zaokuplja, a to je blaženi Alojzije Stepinac i njegova kanonizacija. Ja sam sebi nekako stavio u zadaću, ako smijem to tako reći, da tamo gdje govorim i gdje sudjelujem u ovakvim slavljima, uključim blaženog Alojzija Stepinca, zato što ima mnoštvo njegovih nagovora, meditacija, poruka, koje se zaista odnose na ovaj trenutak kojega sada živimo, a svjedoče o njegovoj svetosti. I mislim da je i ovo jedna lijepa prigoda da se to dvoje, i Božje milosrđe, ali i lik i svetost blaženog Alojzija iznese na površinu. Ovogodišnje euharistijsko slavlje predvodio je novozarađeni vojni ordinar i monsignor Jure Bogdan. Kad me nadbiskup Marin zamolio da predvodim slavlje za Svetoga Dujma, ja sam bez razmišljanja prihvatio. Ja sam u ovoj biskupi rođen, odgojen, odrastao kao sjemeništarac, bogoslov, svećenik i sve do nedavno bio sam član prezbiterija Splitsko-makarske biskupije. S ovom biskupijom veže me praktično u mome životu sve. I drago mi je, zahvala sam nadbiskupu što je zamolio me da predvodim ovo slavlje, to rado činim, rado sam došao danas ovdje. Monsignor Bogdan je u svojoj homiliji govorio o mučeništvu kršćana, od apostola preko Svetog Dujma i mučenika hrvatskog naroda, pa sve do brojnih mučenika 21. stoljeća. Ja ću vam iskreno reći, ja sam se pomolio, gospodine, pripravi srca onih kojima ću govoriti, da oni prepoznaju tvoju poruku, onome što ću govoriti, a isto tako raspoloži moje srce da govorim ono što je ovoga trenutka najpotrebnije i da to bude izrečeno iz dubine osobnog bića, stava kršćanskog svećenika i biskupa koji želi nešto uputiti svojim vjernicima. Dujam je mučenik, mučeništvo crkve kroz dva milenija je stvarnost crkve i danas u svijetu je danas trenutno prema jednoj njemačkoj katoličkoj agenciji oko 100 milijuna progonjenih kršćana. Dakle, kršćani su nevjerojatno kroz povijest crkve progonjeni, bili i progona se danas i ne smijemo se preplašiti pred progonima, kao što se Dujam nije plašio. Mi smo pozvani biti svjedoci, svjedočiti i lijepo s povjerenjem u Boga ići naprijed kao kršćani tamo gdje nas je providnost postavila da živimo i djelujemo. Sveti Dujam, biskup Salone, podnio je mučeništvo za Krista 10. travnja 304. godine za vrijeme vladavine cara Dioklecijana, kada mu je zajedno s ostalim dalmatinskim mučenicima odrubljena glava u amfiteatru u Saloni. Prvotno mu je grob bio u današnjim manastirinama, a danas su mu zemni ostaci u Splitskoj katedrali. Manji dio dojmovih kostiju nalazi se u oratoriju Svetog Venancija u Rimskom Lateranu, prvotnom sjedištu poglavara Rimokatoličke crkve, zajedno s drugim dalmatinskim mučenicima te porečkim Svetim Maurom. Dujam je doista svjedok koji nas vodi prema Kristu, prema milosrđu Božjemu i on sam je svjedok tog milosrđa. On je iskusio milosrđe Božje, njega je navještao, propovijedao, a i svjedočio je. I zašto je on toliko ukorijenjen u kulturu, u duhovnost, u život grada Splita u tisućljeća i stoljeća? Ma zato što je svjedočeći evanđelje
i vrednote, ne, bolje reći sakrista osobu, jer to je kršćanstvo, to je dujam posvjedočio Krista raspetoga i uskrsloga, potvrdio što nam znači vjera, što nam znači Isus Krist, jer ono zašto se život daje, to se vrednuje onda, ne samo osobno, to se vrednuje i za druge, za koje je on to evo, vrednovao i koga je ohrabrio. Ohrabrio je svoje suvremenike, vjernike Salone i šire, braću i sestre u vjeri, i vjerujem da mi smo mu zahvalni za to, jer to svjedočanstvo nikada ne prestaje. Evo, mi otkrivamo iz godine u godinu taj jedan milosni događaj mučeništva u kojem su iznikle velike stvari, iznikla je vjera koliko je jako i snažno, i mi isto danas Splićani ovdje koji to slavimo, što slavimo? Slavimo njegove vrednote, slavimo osobu za koju je dujam dao svoj život, slavimo Isusa Krista. Meni je nevjerojatno, na primjer, da su sveci ljudi koji nikad nikoga ne mrze, ne preziru, a koje je puno ljudi mrzilo. To su ljudi koji nikad nisu na uvredu vraćali uvredu, nego jednom dobrotom, jednom strpljivošću, jednim uvjerenjem da može biti drugčije. Jer je zapravo dobrota tih svetih ljudi uvijek ona koja izaziva u nama da možemo drugčije, da možemo bolje. Možda je malo problematično u kršćanskom svijetu kojem i mi pripadamo i to što mi od svetaca puno tražimo. To što tražimo često puta je prolaznog karaktera. To što bi mi htjeli, sveci za to nisu. Dujam nije tražio zdravlje, nije tražio produljenje života. On je u datom momentu, kad je došlo stani pani, imao stav, ovo je trenutak kad se žrtvuje sve za dobit sve. Mislim da bi u kršćanskom svijetu u kojem živimo nekako drugčije trebali prikazivati živote ovih velikih ljudi, jer oni su imali samo jednu duboku motivaciju. Oni su živjeli ili umirali radi Krista. Mi bi ih možda puno puta pretvorili u nekakve svoje, da nama odrade nešto, da proizvedu nešto za nas, to nije moguće i to nije svetost. Dakle, zato bih volio od mene pa naprijed da promijenimo pristup svetim ljudima, da ne budemo samo prosjaci od njihove snage, vjere, nego da budemo motivirani, da budemo akteri, da budemo sudionici. Ima momenata kad se treba oprijet zlu i stat na crti i kazati to je to, dalje se ne može. Tako mi se čini da je snaga ovog sveca, svetog Dujma, kojeg u gradu Splitu i šire izuzetno i slavimo i cijenimo, ali bi volio da se više nešto zbiva unutra naših života nego po jednoj nekakvoj pompi koju doživimo izvana. Naši bogoslovi također imaju veliku ulogu u liturgijskom slavlju. Uloga ceremonijara je na neki način da pripravi sve za liturgiju kako bi liturgija tekla na što dostojanstveni način. Znači, mi se brinemo o pripremi samog oltara, pa prethodno uređujemo sam liturgijski prostor, cijeli prezbiterij i sve ono što je potrebno kako bi na neki način svi imali svoje mjesto i kako bi što uspješnije uspjeli proslaviti samog svetog Dujma. Moja uloga u ovoj svetkovini je bila pomoćni ceremonijar i ona se sastojala u tome da smo nas trojica, glavni ceremonijar i dva pomoćna, došli smo 7:15 na samu binu i bila je temeljno je bilo pripremiti sve da bi se sama svetkovina i bogoslužje moglo odvijati. To podrazumijeva pripremu oltara, pripremu sedesa gdje su biskupi sjedili, pripremu cjelokupnog prinosa darova, hostija, vino, voda, tamjan, službe ostale koje će tu doći. Trebalo je pripremiti mjesto za svećenike koji će tu sjediti. Još se tu radilo tako da se iz Svetog Frane bila je non stop linija koja je komunicirala sa, tamo su bili bogoslovi koji su bili prethodno na misi u jutarnjim satima na misi Svetog Duje. Oni su radili purifikaciju, to znači nakon pričesti su pospremali presveto tajstvo i onda je trebalo držati tu liniju tamo, trebalo je ispratiti svećenike na pričest.
sa kišobranima, da budu označeni, da ljudi znaju gdje su. A u samom bogoslužju prva moja zadaća je bila dočekat, najprije čuvat tamo oltar, ja sam ostao, nisam sudjelovao u procesi, čuvao sam tamo oltar. Nadalje, trebao sam primiti svećenike i uputiti gdje će sjest, onda organizirati bogoslove sa strane koji su imali određene službe, recimo kadioničara ili križonošu ministrante, onda je treba uskladiti to da točno određeno vrijeme se pojave na određenom mjestu svoje službe. Možda najzahtjevnije je bio prinos darova, gdje je oko 3000 hostija je trebalo donijeti na oltar. Tu je desetak bogoslova sudjelovalo, pa smo i pokušali napraviti da to bude onako i vizualno, estetski lijepo. Uz kolege koji su znači radili službe liturgijske, bili su još i oni koji su držali biskupima mitre i bio je štab za glavnog predvoditelja slavlja. To isto je jedna od liturgijskih služba koje glavni ceremonijar se brine kad će, on ih upućuje kad će kome dodati neku od tih stvari. Iskreno, puno je se lakše uvijek bilo pojaviti samo na Svetom Duji i bit na misi tu. Ali zadnje 2-3 godine kako sudjelujemo u kompletnoj toj organizaciji, kako smo ono baš aktivno uključeni u to, tako i taj osjećaj pripadnosti tu da si u Splitu, da si u Dujnom gradu nekako puno veći. I onda je puno, osobno puno veća čast i puno više doživljavaš i tu misu i sve kad si u sklopu svega toga. Proslava Svetog Duje je jedna od središnjih proslava u našoj nadbiskupiji, tako da sam hod kroz cijeli grad ima svoju simboliku. Mislim da hod prema Svetom Duji i prema oltaru u kojem slavimo mučeništvo Svetog Duje je jedno ohrabrenje za svakog od nas, jer ipak nalazimo se u vremenima koja traže možda malo drukčije mučeništvo nego što je to bilo prethodnih razdoblja, ali svakako da je Sveti Duje uzor, primjer i zagovornik i vjerujem da ga svatko od nas bogoslova, bilo splitskih, bilo neke druge biskupije, takvim i osjeća za sebe. Obol ljepoti i svečanosti misnog slavlja uvelike je pridonio zbor sastavljen od mješovitog pjevačkog prvostolnog zbora Svetog Dujma i zbora Gospe Ozdravlja pod ravanjem kapelnika Splitske prvostolnice majstra Don Šime Marovića, a uz pratnju Splitskog braskviteta te orguljašku pratnju sestre Mirte Škopljanac Mačina. Uključila sam se zato što je moja sestra i brat su prije mene počeli pjevati, pa nekako ponesena i tom nekom obiteljskom tradicijom odlučila sam se ja priključiti, posebice zato što su njihova iskustva bila pozitivna i bili su dosta nadahnuti. Tako da nisam pogriješila i nekako nalazim smirenje i nekako pozitivnu energiju pjevajući liturgijsku glazbu i sve ono pozitivno i lijepo sam doživjela tog pjevanu zboru. Zahvaljujem Bogu. I ističem da sam doista počašćen činjenicom da sam ovdje član evo već punih 55 godina ovog zbora. A to je zbor koji naslijedio stoljetne zborove prije koje su vodili poznati kapelnici Splitske prvostolnice kao Bajamonti, Čekini, Lukačić i tako dalje. Prema tome, sama ta činjenica mi dade postreka da ustrajem ovom što radim i radit ću dogod mi to snage i glas bude dopuštao. Eto. Pjevati u Svetoga Duje u Splitskoj glavnoj Splitskoj crkvi, odnosno glavnoj crkvi Splitske nadbiskupije, metropolije zapravo, čini mi se opet posebna čast. Često imam priliku i solo zapjevati, pa to, ja govorim, ako mi Bog dao nekakav dar, neka to bude njegu na slavu. I to rado radim i kažem, ako ovaj zbor treba lijepo i dostojanstveno pjevati, onda je to upravo blagdan Svetoga Duje. Ovo je katedrala koja nosi njegovo ime i molimo Svetoga Duju da nam dade snage, da ustrajemo na putu koji nam je on na svoj način zacrtao. Bori se u svim situacijama životnim i lijepim, ali i onima lijepim, i ružnim, i
stići tamo gdje je on stigao. Pripreme uvijek za Duju su uvijek malo stresnije, jer uvijek je to za nas posebno, jer to je, mislim, vrhunac cijele godine i naših priprema se sve vrti oko Svetog Dujma, mislim, slave našeg zaštitnika. Tako da je to jedan poseban trenutak za sve nas zboraše i mi se pokušavamo što više pripremiti da to lijepo izgleda i na televiziji, i za naše gledatelje, i za Puk na Rivi. Tako da to je jedan, mislim, lijep proces koji na kraju uvijek bude svećan i lijepo završi. Važnu ulogu u zboru ima naravno naš maestro Don Šime Marović, koji je jedno veliko nadahnuće i koji za zbor, ali i za druge zborove je izvao mnogo lijepih skladbi i glazbe, tako da je on jedna, mislim, svjetla točka našeg zbora koji nama uvijek daje puno hrabrosti, puno, mislim, ohrabrenja, i mislim da zbor ne bi bio to što je da nije Don Šime i naše časne sestre Mirte Škopljanac, koja nas uvijek prati na orguljama svake nedjelje i svakog glavnog misnog stavlja. Proslava svetkovine Svetog Dujma, koja se slavi kao Dan grada, prigoda je da Splićani ugoste brojne hodočasnike, ali i nositelje važnih državnih dužnosti. Ove godine čast Svetom Dujmu došao je dati i predsjednik Vlade Republike Hrvatske Tihomir Orešković sa svojim suradnicima. Premijer se susreo s domaćinom, splitsko-makarskim nadbiskupom Marinom Barišićem, koji ga je upoznao s bogatom i značajnom povješću nadbiskupije i splitske prvostolnice. Ovo je, mogu reći, je moj grad, ovaj Split je meni prekrasan grad, tu sam bio često puta i baš mi mogu reći čast da će tu biti, evo, jedna na slavije Svetom Dujom, koji je zaštitnik ovog prekrasnog grada, i bi se opet volio zahvaliti nadbiskup na što me ovako prekrasno primio i što smo danas evo mogli se malo više upoznati. I ja sam uvjeren da ovo neće biti ni naš zadnji susret. Najlepša čestitka od premijera i neki čuva Sveti Duje. Na dobro vam došla Sudamija, neka bude sretno i blagoslovljeno svima. I onima koji su daleko, i onima koji možda nemaju milosti, dare, vjere, i koji su pripadnici jednog drugog svjetonazora, ali su ovome gradu, ovoj su na biskupiji, i svim vjernicima, katolicima koji čvrsto vjeruju, svima kažem neka vam bude sretno i blagoslovljeno za Sudamiju, jer sutra svatko na svoj način u ovome gradu slavi. U Kristovu svjedoku, mučeniku Dujmu, prepoznajemo stope vjere čvrstog temelja i pouzdanog cilja našeg života i povijesti. Tisućljetna je povezanost Dujma i njegovih duhovnih potomaka, od 304. do danas, koja u neprekidnom nizu traje već 1712 godina. Ta duboka i snažna povezanost je geografska i povijesna, crkvena i društvena, kulturna i duhovna, životna i vrijedonosna. Sveti Dujam nas, svoje duhovne sinove i kćeri, snagom Božje milosrdne ljubavi želi ojačati u vjernosti i zahvalnosti Bogu i milosrdnoj ljubavi prema bližnjima, stoga mu neprestano upravljajmo svoje molitve. Zdravo blaženi Dujme, bisere baštine naše, učvrsti nas u vjeri, usavrši u ljubavi.